Na današnji dan 1996. godine počeo je povratak na područje općine Odžak. Taj datum općina obilježava već 12. godinu kao svoj rođendan. Na područje ove posavske općine od prijeratnih 31.000 vratilo se oko 18.000 žitelja. Objavljene su sve putne mreže, elektroenergetski objekti, PTT objekti, zatim škole, srednja osnovna, školsko zdravstvo. Tako stvoreni su preduslovi za vraćanje našeg stanovništva. Uz infrastrukturu na tom je području obnovljeno i oko 6.000 domova, a u velikom je zamahu i gospodarstvo. Ono što je obilježilo prošlu godinu u Odžaku jeste otvaranje sportske dvorane, rečeno je na današnjoj svečanosti. Ono što je svakako obilježilo prošlu godinu u Odžaku jeste otvaranje sportske dvorane. Ono što je najaktualnije u ovom trenutku jeste izgradnja kružnog toka koji ulazi u novu industrijsku zonu, a ono što nas čeka u toku ove godine jeste obnova općinske vijećnice. To su dakle najznačajniji projekti o kojima se u Odžaku ovih dana govori. U sklopu sadržaja za dan općine Odžak organizirana je izložba fotografija, usamljeni momenti zavičajnog ambijenta, digitalna prezentacija glasa Odžaka, sportski, košarkaški i nogometni susreti te karnevalske svečanosti.